16. prosinca prije 29 godina i posljednji pripadnici Jugoslavenske narodne armije napustili su Pulu. Prilika je to i povod da se u našoj rubrici na današnji dan sa ponosom prisjetimo aktivnosti, događaja i osoba koje su u tim kriznim danima usmjerili tijek novije povijesti Pule. Na ovom području bio je jedan od najjačih garnizona na Jadranu i to sa 12.000 vojnika, 41 borbenim avionom, 10 ratnih brodova, preko 1000 podmorskih mina, 26.000 tona eksploziva i 56.000 tona streljiva, a oružje teritorijalne obrane bilo je pod ključem na Muzilu. Krizni štab osnovan je 12. rujna 1991. Predsjedavao je Igor Štoković, a uz Lučana Del Bianca članovi su bili Atilio Radolović, Branko Kjurko i Denis Mikolić, te tajnica kriznog štaba Ester Bujić. Kriznom štabu priključeni su i Stjepan Mlinarić, Lovre Božina, Antun Užila, Cvjetko Vretenar, Nevio Prenc, Ante Mihovilović, Marijan Kostešić, Dario Mezulić i Radovan Juričić. U vrijeme daleko većih problema u Vukovaru i Dubrovniku, državni vrh nije mogao odvojiti vrijeme i aktivnosti za probleme u Istri, te je krizni štab morao gotovo samostalno odlučivati i prilagođavati se svakoj novoj situaciji. Imali smo i sreće, skromno je govorio Del Bianco, jer je u to vrijeme na zapovjedno mjesto JNA u Puli, umjesto časnog pogačnika, postavljen jednako častan ili, što bi Crnogorci rekli, čojstven Vladimir Barović. Sve dok je on odlučivao, u Puli je održavan mir, a kad su mu po prekomandi na vis naredili da puca po dalmatinskim gradovima, on je iskazao čojstvo, sačuvao druge od sebe i izvršio samoubistvo. Umjesto njega, sa druge strane pregovaračkog stola u Puli, postavljen je Dušan Rakić, za pregovore težak i nepredvidiv sugovornik. Igor Štoković ovako se prisjećao tih dana. Gotovo svakodnevno je admiral Rakić grmio na telefon da će razoriti Pulu, kako će biti krvi do koljena, kako će dejstvovati ako se za pola sata ne pojavim kod njega. Dan koji posebno pamtim je 29.11.1991. kada me je nazvao vičući da će sada spržiti Pulu jer nitko nije došao da mu čestita praznik, a kada sam mu pitao o kojem je prazniku riječ, zagrmio je: "Sram vas bilo, pucat ću po svim spomenicima, sve mi je na nišanu." Za njega je bio Dan Republike. Paralelno sa pregovorima i smirivanjem tenzija, Del Bianco i Štoković u pregovorima sa JNA dogovarali su i predaju objekata i naoružanja teritorijalne obrane. Uspješno preuzete tone naoružanja sa Muzila naoružale su 119. i 154. brigadu, a velike količine prebačene su tajnim konvojima, postrojbama u drugim dijelovima Hrvatske. Branko Kjurko uvijek ističe ulogu Ivice Tuđmana, predsjednikovog brata koji je u to vrijeme živio u Umagu, jer je njegova pomoć u tim turbulentnim vremenima usmjerila budućnost Pule. Denis Mikolić, član kriznog štaba, danas direktor naše TV kuće, sjeća se te krizne noći. Branko Bošnjak, u to vrijeme zapovjednik 119. brigade, te je večeri dobio pisanu naredbu predsjednika Tuđmana da obori Kikašev avion koji navodno iz Pule u Beograd vozi vojnike JNA. Branko Kjurko izvijestio je krizni štab da prema informacijama naših obavještajaca u avionu nisu vojnici, nego djeca i supruge vojnika koji odlaze u Beograd. Ne treba ni naglašavati što bi za budućnost Pule značilo rušenje tog aviona. Krizni štab izglasao je neizvršenje naredbe vrhovnog zapovjednika. Branko Kjurko i Branko Bošnjak te su noći otišli hitno za Umag kod brata predsjednika Tuđmana, Ivice Tuđmana, i zamolili ga da sa predsjednikom provjeri ispravnost navedene naredbe. Nakon 40 minuta potvrđeno je od strane predsjednika da on takvu naredbu nije izdao.
Do dan danas nije rasvjetljeno tko je onda izdao tu naredbu. Napokon stigao je i taj zadnji dan, 15. prosinca 1991. Dušan Rakić pozvao je Delbjanka i Radovana Juričića na ispraćaj na posljednjoj lokaciji pod kontrolom JNA, Muzil. Područje u cijelosti minirano, 800 vojnika i oficira u punoj ratnoj spremi, a živci pred pucanjem. Došli su u 17 sati i ostali kao taoci do isplovljavanja njihovog posljednjeg broda sutradan rano ujutro. Sutradan, 16. prosinca ujutro, na moj rođendan, zaviorila se hrvatska zastava na komandi na rivi, konstatirao je tada Igor Štoković.